Poštovani gledatelji, pratite još jedan dnevni pregled kriptoversa. Bitcoin i šire kripto tržište bilježe blagi pad u odnosu na početak tjedna, što je potaknuto ponajprije zastojem u mirovnim pregovorima između Sjedinjenih Američkih Država i Irana. Geopolitičke tenzije tako su i dalje u fokusu investitora, a tržište reagira osjetljivo na svaki novi signal iz tog smjera. A mi vam danas između ostaloga donosimo: Bitcoin s 12% plusa pred najboljim mjesečnim zatvaranjem u godinu dana. Fed očekivano ostavio kamatne stope nepromijenjenima uz veliku podijeljenost članova FOMC-a. Jerome Powell odlazi, Kevin Warsh dolazi. Slijedili u 6. mjesecu zaokret američkih monetarnih vlasti. Strategy drži BTC iznad vode, dok 75% institucionalnih investitora vide vodeći kripto podcijenjenim. Meta ulazi u kripto isplate. Kreatori će primati USDC na Solani i Polygonu. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. A jedan od sponzora današnje emisije je Bitget. Ako želite trgovati kriptom, dionicama i zlatom, provjerite upravo Bitget. Registrirajte se putem sigurnog linka koji se nalazi u opisu ovog videa i ostvarite bonuse do 6200 USDT-a, ovisno o korištenju platforme. A Bitcoin u trenu snimanja ovog videa pleše oko $76.000, što je cijena s kojom bi, ako se zadrži do današnjeg zatvaranja mjeseca, travanj vodećem kriptu donio 12% plusa, što bi bio najbolji mjesečni rezultat u godinu dana. No mogao je BTC i bolje, jer tjedan je krenuo s rastom iznad 79K, da bi se u četvrtak cijena spustila prema području od 75 do $76.000. Glavni uzrok takvog kretanja dolazi iz geopolitičke strane. Predsjednik SAD-a odbacio je najnoviji prijedlog Irana za okončanje sukoba, te je paralelno produžena američka blokada Hormuškog tjesnaca, koja navodno ostaje na snazi sve dok Iran ne pristane na sporazum koji će riješiti zabrinutost SAD-a zbog nuklearnog programa zemlje. Posljedica toga je snažan rast cijena nafte, koja je premašila $120 po barelu, dodatno opterećujući rizičnu imovinu, uključujući i kriptovalute. U takvom okruženju raste interes za short pozicije na tržištu derivata, iako podaci o ponašanju velikih igrača i dalje ne potvrđuju jasan prelazak u medvjeđi trend. Drugim riječima, tržište pokazuje znakove opreza, ali ne i potpuni gubitak povjerenja u daljnji rast. Dodatni sloj neizvjesnosti dolazi iz monetarne politike. Američke federalne rezerve odlučile su, sasvim očekivano, zadržati kamatne stope nepromijenjenima, navodeći kao razlog povišenu inflaciju, prije svega zbog rasta cijena energije. Zanimljivo je da su čak 4 člana Fedovog odbora za otvoreno tržište, iliti FOMC-a, bila protiv takve odluke, što predstavlja podijeljenost u FOMC-u kakva nije viđena još od 1992. godine. Tu treba naglasiti da je ovo bio posljednji FOMC pod predsjedanjem sadašnjeg šefa federalnih rezervi, Jeroma Powella, kojem mandat ističe 15. sljedećeg mjeseca. Powellov nasljednik trebao bi biti kandidat Bijele kuće, Kevin Warsh, kojeg tržište percipira kao sklonijeg kriptoindustriji, ali i kao onog koji će ispunjavati želje predsjednika SAD-a. One su, znamo, reži kamate snažno i učestalo. Warsh, čiju je nominaciju podržao Senatski odbor za bankarstvo, zaklao se pak da će održati neovisnost Feda ako ga Senat potvrdi za sljedećeg predsjednika federalnih rezervi. Glasovanje odbora za bankarstvo bilo je izrazito po stranačkoj liniji, pri čemu su republikanci glasali za nominaciju, dok su demokrati glasali protiv, što je bilo prvo glasovanje po stranačkoj liniji za nominaciju predsjednika Feda u povijesti odbora. Nominacija će sada ići u Senat na moguće konačno glasanje, i to kada se Senat vrati sa svibanjske pauze. Što se one spomenute sklonosti Warsha prema kriptoindustriji tiče, bitno je primijetiti da je opisao digitalnu imovinu kao dio tkiva financijskog sustava i otkrio svoja ulaganja u više od 10 kriptotvrtki i projekata. Vidjet ćemo što će donijeti Warshov mandat na čelu podijeljenog Feda, no ako je vjerovati inače izrazito pouzdanom FedWatch alatu CME grupe, kamatne bi stope u SAD-u i na sljedećem sastanku FOMC-a u 6. mjesecu, dakle pod predsjednikovanjem Warsha, trebale ostati nepromijenjene. Vjerojatnost je gotovo 100%.
A kao glavni faktor relativne stabilnosti cijene Bitcoina i ovaj mjesec ostao Strategy, koji je, prema izvješću glavnog investicijskog direktora Bitwise Asset Managementa, Meta Hugana, svojom agresivnom akumulacijom kompenzirao medvjeđi sentiment i rasprodaju dijela tržišnih aktera. Hugan tako navodi da je Strategy u posljednja 4 tjedna kupio više od 56.000 bitcoina, te nagađa da će se kupnje nastaviti još neko vrijeme, poteknute izdavanjem streča ili ti STRC-a, trajnih povlaštenih dionica tvrtke koje isplaćuju fiksnu dividendu investitorima sve dok tvrtka posluje. S obzirom na to da junk obveznice daju prinos manji od 7% i da investitori bježe od privatnih kredita, prinos streča od 11,5% uz Bitcoin jastuk veći od 40 milijardi dolara izgleda posebno atraktivno, kaže Hugan. I dodaje da bi Strategy po trenutnim cijenama hipotetski mogao isplaćivati postojeće dividende 42 godine. Međutim, ako Bitcoin poraste za 20% godišnje, mogao bi isplaćivati dividende zauvijek, kaže Hugan. A jedno drugo izvješće, ono Coinbase-a i Glassnode-a, navodi da kripto tržište ostaje u obrascu stagnacije s makronesigurnošću koja za sada nadjačava većinu pozitivnih katalizatora. No isto izvješće također je otkrilo da 75% institucionalnih investitora i 61% neinstitucionalnih ulagača i dalje smatra Bitcoin podcijenjenim. A istovremeno se bilježi smanjenje špekulativne aktivnosti i rast dugoročne akumulacije, što upućuje na postupno jačanje temelja tržišta. A ovaj se tjedan u Las Vegasu održala konferencija Bitcoin 2026. Najveće svjetsko okupljanje takve vrste sa cijelim nizom relevantnih govornika. No onaj kojeg ćemo mi izdvojiti jest guverner Češke narodne banke Aleš Michel, koji je iskoristio konferenciju kako bi izravno zagovarao držanje Bitcoina u rezervama središnje banke, oslanjajući se na novu internu analizu. Michel je u govoru pod naslovom Diverzifikacija rezervi središnjih banaka pomoću Bitcoina rekao da središnje banke moraju razmišljati izvan tradicionalne imovine prilikom izgradnje portfelja za budućnost. Guverner Češke središnje banke istaknuo je kako čak i mala alokacija Bitcoina može poboljšati ukupne prinose bez značajnog povećanja rizika, što dodatno jača narativ o Bitcoinu kao legitimnoj financijskoj imovini. Iako guverner Michel za sada govori samo o diverzifikaciji, a ne o velikoj strukturnoj promjeni portfelja, teško je ne vidjeti značaj. Prva Europska središnja banka koja je kupila Bitcoin sada javno iznosi argumente za držanje većeg broja BTC-a i to s jedne od najvećih Bitcoin pozornica na svijetu. A veliki pomaci dolaze iz tehnološkog sektora. Meta je započela s isplatama kreatora u USDC stablecoinu putem Solane i Polygona uz plan širenja na više od 160 zemalja. Ovakav potez mogao bi značajno ubrzati globalno usvajanje kriptovaluta, posebno na tržištima u razvoju. Meta je s ovom novom praksom počela u Kolumbiji i na Filipinima, a geografski odabir odražava strategiju testiranja financijskih značajki na tržištima gdje kriptoadopcija često nadmašuje tradicionalnu bankarsku infrastrukturu. Radi se o najkonkretnijem iskoraku ovog diva društvenih medija u kriptoplaćanja otkako je ugasio projekt Diem početkom 2022. Diem, koji je ranije bio poznat kao Libra. Stripe ovdje služi kao partner za plaćanja, rješavajući backend infrastrukturu i porezno izvještavanje specifično za kriptovalute za kreatore koji sudjeluju. A u DeFi sektoru generalno situacija je napeta nakon velikog sigurnosnog incidenta na Kelp DAO-u teškog nešto manje od $300 milijuna, koji je uzrokovao povlačenje značajnih sredstava iz vodećih protokola poput Aavea. Ipak, analitičari smatraju da sektor nije slomljen, već da se nalazi u fazi prilagodbe koja bi dugoročno mogla dovesti do jačanja infrastrukture i sigurnosnih standarda. Konkretno, u novoj bilješci pod naslovom DeFi savijen, a ne slomljen, Jeffrey Kendrick, globalni voditelj istraživanja digitalne imovine Standard Chartereda, kaže da je krađa RSEthera Scalpa otkrila stvarni sistemski rizik u decentraliziranim financijama nakon što su ukradeni tokeni ušli u spomenuti Aave, najveći protokol za kreditiranje u sektoru,
koji je prema čarterovom voditelju izgubio 17 milijardi dolara depozita ili 38% ukupnog iznosa i 5,5 milijardi dolara aktivnih kredita ili 31% jer se strah širio tržište. Kendrick je rekao da je koalicija DeFi igrača koju predvode Aave i njegov osnivač Stani Kulechov sada uložila više od 300 milijuna dolara za obnovu normalnog poslovanja. Standard Chartered u svojoj bilješci taj odgovor tretira kao više od puke zakrpe i tvrdi da je kriza ubrzala strukturne promjene koje su već bile u tijeku. Banka posebno ističe AVV4 pokrenut krajem ožujka i planiranu Ethereum ekonomsku zonu za koju kaže da bi trebala omogućiti Aaveu smanjenje ovisnosti o mostovima koji su bili glavni vektor proboja u mnogim najvećim hakerskim napadima na kriptovalute. Dakle, ova kriza s Kelpom, pa onda i Aaveom, koliko god ružna bila, tek je stres test, a nikako uništenje DeFi-a. I bilo bi to sve za danas. S DeFi-om smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!